svojom ljepotom i raznolikošću koju može zahvaliti brojnosti vrsta, orhideja je cvijet koji oduševljava stoljećima. Do sada je otkriveno oko 30.000 vrsta orhideja, a još toliko ih tek predstoji otkriti ili će nastati križanjem do sada poznatih vrsta. Vrlo različite bojom i veličinom, pojedinačno ili kao dio cjeline, orhideje obogaćuju dom kao lončanice ili kao rezano cvijeće. Od snježno-bijele, žarko-žute i ljubičaste, prošarane ili jednobojne do boje blata, orhideje cvjetaju u svim nijansama. Posebno cijenjene zbog svoje ljepote i krhkosti, ove prekrasne biljke su ugrožene krčenjem šuma i kultiviranjem zemljišta u Kolumbiji i Brazilu, gdje su im prirodna staništa. Neobičnog izgleda i načina rasta, orhideje su na glasu kao vrlo osjetljive i teške za uzgoj. Traže visoku vlagu zraka i dovoljno svjetlosti. Najbolje ih je smjestiti na prozor, znači da dobivaju dovoljno svjetla i to je uglavnom sjeverni ili istočni prozor, budući da nikako ne smijemo dopustiti da sunčeve zrake direktno prže lišće. Zapravo možete ju smjestiti na južni prozor, znači, ali preko ljeta obavezno morate zasjenjivati taj prozor da orhideja nema dodir sa direktnim sunčevim svjetlom. Ako je zrak u prostoriji suh, biljku treba staviti na podložak ispunjen vlažnim glinaporom, ali biljka nikako ne smije stajati u vodi. Zaliti je treba tek kada se supstrat u kome je zasađena dobro osuši, odstajalom vodom ili kišnicom, kako se na lišću i korijenu ne bi taložio kamenac. Po pitanju zaljevanja dosta su specifične. Zaljevamo ih potapanjem, znači cijelu teglu treba potopiti u posudu sa vodom, ostaviti da taj supstrat, zapravo ta kora u kojoj je biljka posađena, upije vodu. Preko noći ili nekih 4 do 8 sati je dovoljno, znači, da to drvo upije vode. I nakon toga, otprilike nekih 10 dana, znači, ne trebamo zaljevati drugi put, ali to je dosta individualno, znači, ovisi o uvjetima u vašem stanu, temperaturi koju imate, znači, suhoći zraka i slično. Zaneseni ljepotom cvijeta, mnogi će ih kupiti u punom cvatu, ali nakon što izgube cvjetove, posvetit će im premalo pažnje. Dobro je znati da čak i zapuštene orhideje ili ako ste ih u nekom od trgovačkih centara kupili pri kraju cvatnje, po znatno sniženoj cijeni, uz pravilnu njegu već za nekoliko mjeseci mogu ponovno procvjetati. Za one koji još nemaju dovoljno iskustva s orhidejama, jedna od najzahvalnijih i najlakših za održavanje je vrsta Phaloenopsis. Dugo cvate i ne traži previše zalijevanja, a od onih je koje će vas same upozoriti kada to treba. Osim što daju znakove da je vrijeme da ih se zalije, daju znakove da im je previše vode i to je najčešća greška koja se događa kod uzgoja upravo Phaloenopsisa. Znači, previše vode, previše zaljevanja. Uglavnom, takva biljka ima mlohave listove koji počinju žutiti. Postoje, znači, više tih vrsta orhideja. Uglavnom, kambrije, miltonije, oncidiumi su biljke koje imaju zadebljale, zapravo, pseudolukovice i u njima zapravo skladište vodu. Na taj način možete isto vidjeti, znači, da biljka traži da ju zalijete. Ako se ta lukovica nabora i listovi se malo namreškaju, znači da treba biljku češće zalijevati i možda ju duže ostaviti da supstrat upije vodu. Nakon što je biljka upila dovoljno vlage, treba je vratiti u suhu teglu. Ako biljka ima previše vode, treba smanjiti zalijevanje, a supstrat do novog zalijevanja prosušiti. Prilikom svakog zalijevanja, a posebno u zimskim mjesecima kada je zrak isušen zbog grijanja, listove treba prskanjem obostrano orositi vodom. Nakon cvatnje, cvjetna stavka se suši i treba je prikratiti. Cvjetna stavka se reže, znači, ispod prvog cvijeta. Evo, znači, možemo provjeriti, tu je bio prvi cvijet, vidi se ožiljak gdje je on otpao i uglavnom ispod njega, lagano sa škarama, odrežemo cvjetnu stabljiku i nakon toga na ovom prvom pupu koji smo ostavili treba izbiti nova cvjetna stabljika, evo tu se pojavilo, koja nosi nove cvjetove. S time da je kod orhideja specifično, zbog toga su i toliko omiljene, znači da nakon cvatnje one na toj staroj cvjetnoj stapci izbace još jednu granu sa novim cvjetovima pa se na taj način produžuje cvatnje čak i do 6 mjeseci. Znači, nema potrebe tu cvjetnu stapku rezati odmah do njezine osnove, znači možemo pričekati koji tjedan pa se nakon toga vidi, znači, novi izdanak i potencijalni novi cvjetovi. Zračno korijenje kojim orhideja kao epifit uzima vlagu i hranu iz zraka ne smije se rezati, već ga treba ostaviti da viri iz tegle. Kada nabavljate orhideju, potrebno je obratiti pozornost na boju listova, da li su oni zdravi, uglavnom trebaju biti neke svjetlo zelene boje, zatim korijenje koje
može viriti iz tegle, znači, ali ne smije biti trulo, suho. Također bitno je i provjeriti kakvo je stanje pupova. Uglavnom probajte birati orhideje koje imaju par cvjetova otvorenih, a pupovi se trebaju tek otvoriti jer će na taj način duže trajati u vašem stanu. Orhideje se presađuju otprilike svake 3 godine u razdoblju mirovanja. Tada treba zamijeniti supstrat ako se počeo raspadati ili je prekriven gljivicama. Korijenje treba dobro navlažiti da omekša kako ne bi pucalo prilikom presađivanja. Bolesno i suho korijenje treba odstraniti, a biljku presaditi u novi supstrat. Ukoliko nemate vremena ni prostora za lončanice, prepustite se zadovoljstvu izbora, a prostor u kojem boravite dekorirajte rezanim orhidejama. Čaša vina i nekoliko orhideja uz omiljenu knjigu posebne će trenutke učiniti nezaboravnim.